sve može ispričati Majkama Srebrenice, traže to od vas jer tvrde da negirate genocid. To je laž. To su rekli. Šta su rekli Majka Srebrenice? Ja sam mislio da je to jedna dostojanstvena udruga majki poginulih, ubijenih u Srebrenici. To su sad već, da su majke, to su žene koje su u visokim godinama. Jer ako su tad bile majke, a njihovi sinovi vojnici, znači da su sada to vrlo stare žene i uvijek su se držale dostojanstveno. I nadam se da nisu pale u klješta besprizornih i beskrupuloznih unitarističkih muljatora iz Sarajeva, ako jesu, bit će mi jako žao. Ali što je problem? Ja nisam nikad negirao, dakle, razmjere ubojstva i masakra u Srebrenici. To mi ne pada na pamet. Kao kad neko negira holokaust, kao takav. Ali pravne kvalifikacije, to je nešto drugo. Pa nismo u nekom kalifatu ili u teokratskoj državi da se ne smije o stvarima otvoreno govoriti. Ja ništa ne negiram, ali isto mi još nešto htjeli pitati. U Bosni i Hercegovini tužiteljstvo provodi sad izvide, jer je tamo zapravo... Šta sa lovačkom puškom i perom, kako izvide? Provode izvide pa imate 500 ljudi u Bosni i Hercegovini koji negiraju genocid. Negiraju, dakle negiraju razmjere ubojstva. Milorad Dodik, da su njega optužili, da se bave predsjednikom susjedne države. To je teža razina neuroznosti. Ako je istina. Oni će se baviti, dakle, izjavama predsjednika susjedne države, neovisne Hrvatske, koje je 100 članica svih organizacija, kojih Bosna neće biti nikad. Što to znači provode izvide? Nemoj da ja krenem u izvide. Pa evo, sad su upisale i UN-u, tražile su da Hrvatska vojska ne bude dio ove operacije. A kod vojske smo? A, tu je. Pisao je navodno i Komšić, taj prijesni lažov i kradljivac hrvatskog statusa, ne glasova, je glasova dobio nije. Pisao je glavnom tajniku NATO-a kao da glavni tajnik o tome odlučuje i kao da je to uopće NATO-ova misija, to je misija Europske unije. I bit će na kraju kako Hrvatska odluči. Ako želi imati svoju volju, ako nije vazal, nego ozbiljna država, Hrvatska će reći briši mi, odbij mi od Praga, dakle imat ću u Bosni i Hercegovini prisutnost simboličku, jer više od toga ja neću dopustiti. Ali simboličku, upravo zato da ne moram trpiti te vrste bezobraznih uvreda. Šta Hrvatska je bila okupator u BiH, jel da? Ko je oslobodio pola takozvane krajine Republike Srpske i došao do Banja Luke? Koja je to vojska bila? Tamerlanova, Mehmeda Osvajača, Karla Velikog ili Hrvatske brigade? Ali ajmo dalje. Dakle, već 20 i više godina dolaze vojnici, časnici i dočasnici, vojske Bosne i Hercegovine na školovanje u Hrvatsku. U neprijateljsku, okupatorsku, zločinačku Hrvatsku. Dolaze u redovi. 600, plus minus, bosansko-hercegovačkih dočasnika i časnika i visokih časnika, ranga brigadira, su prošli škole Hrvatske vojske. Dakle, stožernu časničku, dočasničku, zapovjednu časničku, ovu ratnu školu koja je najviši oblik obrazovanja, obuku, časničku obuku, temeljnu časničku obuku na Hrvatskom vojnom učilištu, gle ironije, imenom Franje Tuđmana, stožerno zapovjednu školu, malo prije sam upotrebio pogrešan termin, 600 vojnika iz Bosne i Hercegovine u uniformama s činovima su prošli kroz hrvatski sustav obrazovanja, dakle išli su neprijatelju i okupatoru na nož. Među tih 600 bilo je barem 200 Bošnjaka. Srba nije. Doduše, dolazili su časnici iz Srbije, ali ne iz Banja Luke, to je interesantno. Dakle, svima njima su hrvatska vojna učilišta, to sam provjeravao ovih dana, jer znam, dakle, kakve gluposti ljudi pričaju i zato ih molim, kad izlazite na zimu, provjerite se obukli cipala. Niste bosi da ne izađete ko zadnja budala i oni koji vama manipuliraju da se zvedu na cestu i da provjerite, dakle, da se vaša vojska, koja je troetnička, školuje u Hrvatskoj, to istoj Hrvatskoj, u njezinim vojnim institucijama, čija vojska navodno ne smije prismrditi u BiH, makar simbolički. Dobro, imaju li ti ljudi dvije vijuge u glavi? To su činjenice, ovo nije predmet tumačenja. Te srebreničke majke, kažem te, jer nadam se da ona ne stoji za to, su 2015. godine na poziv tadašnje predsjednice Kolinde Grabar-Kitarović, ja sam tad bio premijer zadnju godinu, došli u Knin, dobro,
Dakle, došli su i na moj poziv, jer sam ja bio organizator, Vlado organizator. 5.8.2015. U Knin su tijekom dana stigle i Majke Srebrenice, a ranije ih je pozvala predsjednica RH, Kolinda Grabar-Kitarović i ja, to mi piše. Da nije bilo oslobođenja Knina, koji su oslobodili vjerojatno gremlini, možda bi bilo i drugog genocida u Bihaću. Izjavila je tom prilikom Munira Subašić, predsjednica ili predstavnica Majke Srebrenice. Dan pobjede svima čestitala je riječima. Služite se dole. Živjela Hrvatska. Živjela BiH i živio sav dobar narod. To je došlo reći u Hrvatskoj. Šta je ovo? Imaju li ti ljudi dvije vijuge? Dakle, dat se instrumentalizirati od zločestih tipova na ovakav način, pisati nekakva nesuvisla, samo poražavajuća pisma je gubitak svakog integriteta. Sad bi ja trebao opet paziti šta govorim da ne bih uvrijedio Majke Srebrenice i bio negator genocida. Ja nisam negator genocida, to nisam nikad rekao. Ja nisam negator masovnog krvavog zločina. Kako ćemo to kvalificirati? To, tu za mene zadnja riječ nije nekolicine sudaca koji su u tom predmetu sudili. Moram pitati Židove kojih je ubijeno 6 miliona i Tucije u Ruandi kojih je ubijeno, umlačeno u mjesec dana 800 tisuća i Srbe koji su stradali zajedno sa Židovima i Hrvatima u Jasenovcu desecima tisuća i 5 do 6 tisuća muškaraca, mladih muškaraca uglavnom koji su ubijeni oko Srebrenice u pokušaju da se probiju kroz srpski obrač. To ne može biti isto, ali sve ulazi u kategoriju gnusnih, neljudskih zločina. I ti to istražuješ. Čim se bavite ljudi? Stvarno imate tužiteljstvo koje se bavi tim stvarima. Pa to i to je protiv tamo nekoga koji je nedodirljiv za njih. Dakle, meni mogu buvat, što se kaže u Dalmaciji. Evo, tužite ono, rukovodstvo Republike Srpske. Oni su u tim stvarima vrlo brutalni. Sve ih optužite i probajte ih pohapsiti, ali to nije više turska carevina. Niti Austro-Ugarska. Hoćeš u Europsku uniju, tamo se igra po drugim pravilima. Dakle, Hrvatska vojska, hoće li ići ili neće, ovisi isključivo o hrvatskoj vlasti. Ovisi o Plenkoviću. Ovisi o tome što će reći i naložiti svom ministru vanjskih poslova. I onda na kraju moje zapovjedi, odnosno naredbi bez koje vojska ne može nigdje. Dakle, njegov ministar vanjskih poslova, samo da na to još jednom podsjetim, jer to se trenutno odvija, ode u Brisel. Bez ikakvog razgovora i konzultacija sa zapovjednikom, glavnim, to sam ja, bez da mi se itko javi, i tamo, kad nekakav čato u Briselu kaže ko će, on odmah odgovara za dva. Ja ću, čekaj, u čije ime ti? Ti nemaš ovlaštenja za to. A ne možeš preuzeti obavezu da će naša vojska sudjelovati u obuci u Hrvatskoj, van Hrvatske, gdje god treba. Pa pola država Europske unije se još nije očitovala. Vjerojatno će većina velika sudjelovati. Jel se nisu očitovali da se konzultiraju? Dobro, ali 12 je pristalo da na njihovom teritoriju, 20 je za obuku. Ali šta vam to, ali što vam to govori? Dakle, ima država koje se još nisu očitovale. Ja vidim da će se nešto dogoditi, ali nije palo na pamet čak i u tim državama, njihovim ministrićima, da preuzimaju obavezu bez da se konsultiraju i traže suglasnost onih tijela koje prema njihovim ustavima o tome također odlučuju. To sam kragu ja. Dakle, komandant Sava Grlić Radman je otišao u Brisel i juriš moji junaci. Nemaš pravo na to. Istovremeno gnjave me već danima da im napišem nekako mišljenje o poklanjanju 14 helikoptera koji su kao neperspektivni Ukrajini preko Amerikanaca. To možeš bez mene. To imovina. Dakle, to možeš rasprodati. Moje mišljenje nećeš dobiti jer mi nisi obrazložio kako ćeš to nadomjestiti. Ali neću biti protiv. Ali ti neću pisati mišljenje. Tu me gnjaviš sa mišljenjem jer se bojiš donijeti odluku. Istovremeno odlaziš u Brisel i tamo se svrstavaš uz kapitalnu političku odluku. Obuka u Hrvatskoj. Ej, a ne može to ministar odlučiti. Ne može ni premijer.